Oko 5000 poslodavaca u Hrvatskoj svake godine traži mogućnost uvoza radne snage. Na Zavodu za zapošljavanje istovremeno prijavljeno je oko 300.000 nezaposlenih. Tom temom bavio se prošlotjedni okrugli stol pod nazivom Kako hrvatskom gospodarstvu osigurati potrebne radnike. Hrvatsko tržište rada pati od mnogih problema. Bilježimo najnižu stopu aktivnosti zaposlenih u Europskoj uniji. Gotovo je najviša i stopa nezaposlenih. Prosjek godina pojedinog radnika visok je, a mladi i obrazovani sve više traže kruh u drugim zemljama, što je dijelom i posljedica činjenice kako je među mladima stopa nezaposlenih izuzetno visoka. U idućih 20 godina Europska unija će se suočiti s nedostatkom od oko 30 milijuna radnika, tako da bi u budućnosti veći problem za nas trebala predstavljati činjenica kako privući strane radnike pred konkurencijom na zapadu Europe. Sol na tu bolnu ranu dodaje i podatak da kada bismo zaposlili svakog radnika koji traži posao na burzi, još bi nam nedostajalo oko 300.000 radnika da bi se osigurao gospodarski rast Hrvatske i osiguralo punjenje proračuna za mirovine, zdravstvo i druga socijalna davanja. Mogli bismo nazvati ovo nekakvim svojevrsnim hrvatskim paradoksom, da u isto vrijeme u zemlji već 25 godina imamo oko 300.000 registriranih nezaposlenih, to je konstanta, to je kontinuitet. Neki su ekonomisti izračunali da tih 300.000 ljudi izvan svijeta rada svake 3 ili 4 godine znače minus 1 BDP u Hrvatskoj, pa kad se to pomnoži sa 25 godina onda vidimo koliko je zbog te neangažiranosti ljudi zapravo izgubljeno vrijednosti, novostvorene vrijednosti u ovoj zemlji. Mogli bismo tome pridodati još i nekakvih 300.000 recimo ljudi koji su u radnoj dobi pa koji su nam u mirovini ili su neaktivni, pa je to još gubitak jednog BDP-a. A u isto vrijeme, sve su značajniji, sve su naglašeniji zahtjevi da se omogući i otvori i liberalizira uvoz stranih radnika. S istim problemima susreću se i naši tranzicijski takmaci. Poljska je primjerice zbog odljeva svojih radnika na zapade Europe, koja je prema procjenama veće od 800.000, zatražila posebne dozvole kako bi uvela radnu snagu iz Ukrajine, Bjelorusije, Uzbekistana i Tadžikistana. Tamošnji službenici Ministarstva rada su u siječnju posjetili i Kinu i Indiju kako bi pronašli radnike za elektrotehničku industriju i graditeljstvo, kojih nedostaje oko 72.000. Istodobno, u znatno manjoj Češkoj, poduzetnici traže pomoć vlade jer im nedostaje 140.000 radnika. Uvoz radne snage osjetljivo je pitanje za svaku državu, pa tako i Hrvatsku. Svaka uređena država taj proces pomno planira, oprezno provodi i nadzire u okviru zaštite svog tržišta rada. Kao ministrica rada sa svojim timom podupirem s jedne strane želju i prijedloge koji mogu pomoći gospodarstvenicima u osiguranju potrebnih radnika, no s druge strane moramo pritom voditi računa i o zaštiti svog tržišta rada. Iako nam trenutačno izbjeglice s Bliskog istoka i Sjeverne Afrike prave probleme, samo Njemačkoj za održavanje gospodarskog rasta godišnje nedostaje pola milijuna imigranata u sljedećih 35 godina. Za 15 godina polovina će tamošnjih radnika otići u mirovinu, pa bi se do 2050. godine broj radnika u toj zemlji mogao smanjiti sa 45 na 29 milijuna. Njemačkoj nedostaju visoko obrazovani radnici i stručnjaci u gotovo svim dijelovima države. Tvrtke traže informatičare, tehničare, znanstvenike prirodnih znanosti, a brojna radna mjesta su slobodna za nove radnike u zdravstvu. Ukidanjem radnih dozvola za radnike iz Hrvatske, još će najmanje 10.000 građana naše države otići praviti društvo onima kojih je sada više od 93.000, a već rade na tom tržištu. Hrvatska će uskoro imati ne samo gospodarski problem, nego i onaj demografski, obrazovni, sigurnosni i socijalni. Da je potražnja za stranom radnom snagom velika, ističu i poduzetnici. Trenutno već sada tražimo zaposlenike takve srednje stručne spreme, a kad se desi, ja to nazivam jedno vršni period, 4., 5., 6. mjesec, kad neke investicije moraju biti gotove, na primjer hoteli po Jadranu. Prošle godine imam baš krasan primjer, radili smo dva hotela, koji znate kak investitor hoće, ili za Uskrs ili 1.6. mora biti sve gotovo. Mi smo tražili po Europi djelatnike nekih obrtničkih radova i nismo uspjeli naći. Znači keramičare, knaufere, soboslikare. Jednostavno je bila nestašica. Radilo se 4-5 hotela u isto vrijeme i to mi u Hrvatskoj nemamo dovoljan broj djelatnika za to. Po meni, mi smo već tu jednu bitku sa obrazovanjem, mi smo to već izgubili i mislim da je neminovno
skinuti te kvote i dopustiti uvoz radne snage izvana. Za ovu godinu tvrtke članice Hrvatske gospodarske komore su zatražile omogućavanje dovođenja 4708 radnika iz inozemstva za osiguranje svojih potreba za radnicima. Najviše radnika iz inozemstva traži se u Splitu, pa u Zagrebu, Rijeci, Čakovcu i Puli. A najtraženiji su elektrozavarivači, brodomonteri, AKZ radnici, brodocijevari, brusači, zavarivači, brodoskelari, tesari, zidari, armirači i betonirci. Najviše stranaca traži brodograditeljska industrija, njih 3006, dok su građevinci zatražili 1336 dozvola za strane radnike.